Ovogodišnja zimska sezona ušla je na velika vrata s nikad bolje uređenim stazama i brojnim drugim popratnim sadržajima. Gosti su spremno dočekani na svim bosansko-hercegovačkim planinama. Osim domaćih, veliki je broj stranih turista. Smještajni kapaciteti su dobrim dijelom popunjeni, a ukoliko se snježne padavine nastave, očekivati je i dodatne rezervacije. Ako je suditi po novogodišnjoj noći i prvim danima 2012. zimska sezona na BH planinama konačno će biti uspješna. Na Bjelašnici posebno oduševljenje stranih turista te gostiju iz regije. Sviđa nam se ovdje. Tamo se djeca igraju. Veoma, veoma nam je lijepo. Sretni smo ovdje. Došli smo samo na mjesec. Vidjeli smo kako je lijepo ljeti, ali je zima jako lijepa. Iz Hrvatske, iz Dubrovnika. Je li inače često dolazite ovdje? Pa, često. Uz Bjelašnicu goste su spremno dočekali, ali i zadržali na ostalim BH planinama. Zadnjih 10 godina uvijek se vraćam tu. Bez obzira što sam bila na mnogim europskim skijalištima, Kupres mi je Kupres. Uz bogatu ponudu sportsko-rekreacijskog centra Čajuša, Kupres svake godine privlači veliki broj skijaša. Kupres i kuprešaci, dobra hrana, dobra spiza, gostoprimljivost, mislim da su kuprešaci poznati po tome. Na oduševljenje domaćih gostiju posebna pažnja posvećena je i uređenju staza na Bjelašnici. U kompletnu infrastrukturu uloženo je 5 milijuna maraka. Staze su uvijek bile najbolje, sad će biti još bolje. Pristupačne cijene, novi ski liftovi, dovoljna količina snijega, ali i povećani smještajni kapaciteti zadovoljit će i najizbirljivije. Kad je dobar snijeg, dobre staze, gosti su prezadovoljni, vraćaju se. Svoje mjesto ovdje su pronašli i ljubitelji ekstremnih sportova. Spuštanje paraglajderom zanimljivo je i u zimskim danima. Oni koji pak nisu vješti u zimskim sportovima uživati mogu i na drugi način, uz topli napitak ili šetnju na svježem zraku. Na svoj način uživali su i najmlađi. Kako vam se sviđa ovdje? Super je, divno. Što najviše volite raditi? Sankat se, trenutno. Sankat se, isto opet. Zimski turizam u našoj zemlji sve je popularniji. Za razliku od prošlih godina, ove snijeg nije kasnio. Pa se scenarij od prošle godine, kada je nedostatak snijega upropastio sezonu, ne bi trebao ponoviti.